Danas obilježavam dan Evropskog broja za žurne službe broja 112 i tim povodom, evo, 8 puta za redom organiziramo jedno rekreativno trčanje žurnih službi i građana i na taj način želimo građane upoznati sa žurnim brojem 112, ali isto tako ukazati na važnost rekreacije i zdravog načina života. Osma akcija za redom okupila je najveći do sada broj sudionika. Više od 200 trkača sa starta kod dvorane Vijuš trčalo je prema Poloju. Ovogodišnja utrka od 5 km imala je i posebnu misiju. Do sada nismo imali ovakvu situaciju da posvećujemo utrku našem članu Tihomiru Blaževiću. Svi danas trčite za njegov oporavak. Želimo da nam se što prije vrati. I evo, žalosno je što je on morao povezati i 112 i trkački krug braca. Želimo mu brz oporavak, vama svima uspješnu utrku i svaki kilometar neka bude za našeg Tihu. Tiho, drži se! Na startu i profesionalac, trkač, ultramaratonac, no i pripadnik žurne službe, sve u jednoj osobi, Krešimir Šimić. Na jedan onako osebujan način ćemo danas obilježiti taj dan jedinstvenog evropskog broja 112. I evo, nekako sam presretan što je ovoliko građana došlo danas podržati ovu akciju, ovo rekreativno trčanje koje od ove godine je evo, jedan od suorganizatora Trkački klub Brace i Ministarstvo unutarnjih poslova. Jako sam, kažem, sretan zato što su došli građani podržati svojim trkačkim koracima, ali sa nekakvom manjom šetnjom, sve one koji su u službi svojih građana 24 sata dnevno. Ovogodišnje izdanje ponovno je okupilo predstavnike svih žurnih službi, kao i udruge koje su se pridružile kako bi podržale ovu akciju. Svaka čast svim stanovnicima Slavonskog Broda što nas evo već 8. godinu prate u ovoj aktivnosti gdje promoviramo broj 112, ali i zdrav način života i onda što manje posla za nas i sve druge žurne službe. 1. siječnja ove godine. Da je Državna uprava za zaštitu i spašavanja došla pod okrilje Ministarstva unutarnjih poslova u okviru posebnog ravnateljstva civilne zaštite, čime mi samo nastavljamo našu dobru suradnju. Naravno da zdrav život, bavljanje sportom, druženje sa mladima, druženje sa građanima samo može tome doprinijeti da imamo bolje i sigurnije okruženje. Ovim rekreativnim trčanjem iskazujemo njima poštovanje. To su ljudi koji rade 24 sata dnevno, 365 dana u godini i vjerovatno nema nikoga ko nekad nije okrenuo 112, bilo da nešto dojavi za neku nesreću, nezgodno, bilo da se informira. Europski dom i Europe Direct Slavonski Brod se pridružio ovoj hvale vrijednoj akciji. Drago nam je što možemo biti dio ovoga. Podržati osmo rekreativno trčanje. Jedinstveni broj 112 za sve žurne situacije sve je poznatiji među hrvatskim građanima. Na području Europe poznavanje broja 112 negdje oko 56%, a na području Republike Hrvatske preko 80%. Tako da dobro smo zastupljeni, mada ima i zemalja u kojima je ta poznavanje broja 112 puno više, preko 95%. Pozivom na 112 građani su sigurni da u trenutku mogu dobiti pomoć policije, vatrogasaca, hitne pomoći, gorske službe spašavanja, brojne informacije, no i savjete u kriznim situacijama. Prema broju 112 u Hrvatskoj samo tijekom prošle godine upućeno je više od 1,5 milijuna poziva.